Dobar dan, dragi gledatelji. Moje ime je Ivan Denona i javljam vam se sa Kvantosfera YouTube kanala. I ovaj video je snimljen s namjerom da se smanji osjećaj, da se smanje neželjeni osjećaji koji se u ovim trenucima uslijed ovog koronavirusa i ovog novonastalog stanja pojavljuju kod određenih ljudi. Ja ću sada nekim rječnikom koji neće biti možda ni potpuno na znanstvenoj osnovi, ali ću se truditi da bude. Prvenstveno da bude stvar logična, jer u principu smisao logike je da pronađe svrhu u nesigurnom okruženju. A ako ćemo se oko bilo čega složiti, ovo je nekakvo okruženje na koje niko nije naviko, za koje niko nije kondicioniran. Svi se ovdje nalazimo u nekom potpuno novom okruženju koje bi se uslijed nedovoljno kvalitetnog razmišljanja moglo protumačiti kao nesigurno. Pa sad, recimo, osvrnimo se na taj čuveni zakon privlačnosti, koji, by the way, konstantno funkcionira u svemiru. Nije nešto 100% znanstveno dokaziv, ali u mnogim aspektima je. Taj zakon privlačnosti se bazira na usklađivanju frekvencija, to jest vibracija. Vibracija je neka energija na nekoj frekvenciji i ta frekvencija se usklađuje i, recimo, nazovimo to tako, da se približava drugoj frekvenciji koja je najbliža i najsličnija njoj ili ista. I sad, da bi to imalo nekakvog konkretnijeg smisla, u kojem se može to protumačiti kroz funkcioniranje ljudskog načina razmišljanja i ljudskog načina osjećanja. Jer za tim načinom razmišljanja i tim načinom osjećanja uvijek slijedi nekakvo ponašanje, znači slijedi nekakva reakcija. I sad ta reakcija može biti reakcija na nešto u vanjskom svijetu, na nešto u našem okruženju, ili može biti kreacija. Znači da smo nešto osmislili, odlučili da ćemo to manifestirati i da smo kao takvo uskladili način razmišljanja i način osjećanja dok se to nije pojavilo u našoj realnosti, u našoj stvarnosti. I sada, da bi mogli bolje shvatiti kako je, šta je u stvari ovdje najveća prijetnja, najveći problem kod ljudi je u zadnjih dana ili tjedana uslijed ovog korona virusa, je da ne mogu prevazići trenutne osjećaje sa svojim mislima. Jer u trenutku kad uspiju ljudi prevazići osjećaje sa svojim mislima, sa svojom namjerom, tada mogu uspostaviti željeni način razmišljanja, to jest željeni način osjećanja i željeni način ponašanja. A to je prvenstveno najbitnije iz razloga što način na koji razmišljamo i način na koji osjećamo
određuje našu osobnost. A naša osobnost time određuje našu osobnu stvarnost. I mi kroz tu prizmu svojih misli, koje su frekvencija na nekoj energiji, i kroz tu prizmu osjećanja, koji su također frekvencija neke energije, mi tvorimo oko svog tijela jedan mjerljivi elektromagnetski pojas, jedno Toresovo polje, koji postoji uređaj koji su Rusi osmislili, koji može mjeriti veličinu elektromagnetskog pojasa oko tijela čovjeka. I mi s tim načinom razmišljanja, to jest sa mislima koje organiziramo na svjestan ili nesvjestan način, i sa načinom osjećanja koji za tim mislima ide, jer ne možemo nešto misliti da istovremeno to ne osjećamo, mi organiziramo takav jedan elektromagnetski pojas oko našeg tijela, koji utiče na stvarnost, to jest na realnost koja nas okružuje, na realnost kojoj se približavamo i na realnost koju kreiramo, što svjesno, što nesvjesno. Postoji veći broj realnosti koje su moguće s obzirom na broj ljudi koji svojim mislima i svojim osjećajima na takav jedan elektromagnetski način, svojom energijom utiče na ishod. Neki od tih ishoda su takvi da je planeta Zemlja može biti završiti u nekom stanju postojanja u kojem je prepuna patnje, da planeta Zemlja može završiti u nekom stanju postojanja koji je prepun patnje i negativnosti. Isto tako može se ostvariti postojanje planete Zemlje u okruženju u kojem je sve u apsolutnom redu, u kojem su svi sve shvatili kako se trebaju ponašati za dobrobit svih. Ali ono što bi moglo biti realno, to je da u ovom trenutku ljudi shvate da sa svojim načinom razmišljanja utiču na svoj način osjećanja, a sa te dvije stvari utiču na organiziranje svoje osobne stvarnosti. I sad na svijetu imamo oko 7 milijardi i 300 milijuna ljudi, ili prema zadnjim podacima, ne znam točno broj, ali tu negdje. Znači 7 milijardi i 300 milijuna ljudi sa svojim načinom razmišljanja i sa svojim načinom osjećanja čini jedan kolektiv elektromagnetskih uticaja na ovu stvarnost i sa tim elektromagnetskim uticajima, to jest sa tim svojim energijama, koje su energije na nekoj frekvenciji, a svaka frekvencija nosi informaciju, kreiraju jednu zajedničku stvarnost koja se manifestira pred svima nama na ovoj planeti. I sad, ako neko želi da, pretpostavljam, naravno, da svi koji gledaju ovaj video su altruistični ljudi i da sa svojim načinom razmišljanja i osjećanja u finalu, kad se skoncentriraju, uvijek žele dobrobit za svih. I sad, da bi se ta dobrobit za svih manifestirala u nekoj jačoj mjeri, na nekakav značajniji način, ljudi trebaju početi voditi računa o tome što misle, jer će taj način koji je, misli su kao nešto električno, jer će sa tim električnim uticajem organizirati i magnetični uticaj. Magnetični uticaj je uticaj osjećaja, koji
u principu uvijek dolazi iz srca. U najvećoj mjeri. Srce je kao četvrti energetski centar koji se nalazi u sredini između 3 donja i 3 gornja glavna energetska centra. Srce je znanstveno dokazano da vrši 100 puta veći električni utjecaj u svom radu nego mozak i čini mi se da nisam siguran 100%, ali još veći broj puta magnetični utjecaj nego što to radi mozak u svom radu. A elektromagnetski utjecaj mozga je mjerljiv i naravno i elektromagnetski utjecaj srca je isto tako mjerljiv, ali srce kao četvrti energetski centar, kao središnji energetski centar im piše najveću priču, najjaču priču, najznačajniju priču u vezi organiziranja energija koje su na nekoj frekvenciji određene osobe. I sad, ako ta osoba sa svojim načinom razmišljanja i svojim načinom osjećanja organizira taj elektromagnetski pojas oko svog tijela, to jest to Toresovo polje, na način da bez obzira na to šta se nalazi, bez obzira na utjecaje koji dolaze iz vanjskog svijeta, da ta osoba svojom odlukom donosi način razmišljanja i način osjećanja koji je u skladu sa nekim višim osjećanjima. Recimo, te kreativni osjećaji koji se pronalaze tada u takvom načinu razmišljanja i osjećanja bi bili osjećaji ljubavi u prvom redu. Osjećaji samopouzdanja, osjećaji suosjećanja, osjećaji hrabrosti, osjećaji dobrobiti za svih. A takva osoba organizira preduvjet da sa svojom energijom i sa svojom vibracijom, to jest sa svojom energijom koja je na nekoj frekvenciji, a svaka frekvencija, kao što sam već rekao, nosi informaciju, utiče na druge ljude na način da ti ljudi kao na neki način pokupe tu vibraciju i ponašaju se u skladu s tim u skladu sa tom informacijom koju nosi ta energija na toj frekvenciji. A ta energija je energija, znači, samopouzdanja, hrabrosti, ljubavi prema sebi, ljubavi prema životu, dobrobiti za svih. I sad, s druge strane, imamo osobe koje se iz nepoznavanja tog načina, tog uticaja na zbirno elektromagnetsko polje, svojim načinom razmišljanja i svojim načinom osjećanja se nesvjesno prepuštaju strahu i panici. I ti ljudi sa svojim načinom ponašanja, koji proizlazi iz takvog načina razmišljanja i takvog načina osjećanja, utiču na druge ljude da ti drugi ljudi su skloniji da se i oni prestraše ili da zapaničare, zato jer su vidjeli još nekog drugog da se boji ili da paničari. I ovdje sad u principu pričamo u najvećoj mjeri o toj kolektivnoj nesvjesnosti, koja je u stvari aritmetička sredina svih tih elektromagnetskih uticaja koji su rezultat od 7 milijardi i 300 milijuna ljudi na ovoj planeti. I sad, da bi to pojasnili još na jedan malo bolji način. Svi smo mi sagrađeni, i ne samo mi, nego sve u svemiru šta god možemo na bilo kojem mjestu pronaći,
je sagrađeno od atoma. Atom je kao građevni materijal svega što u svemiru nalazimo. Kad bi promatrali atom, recimo u nekakvom pojednostavljenom obliku, povećano, zaključili bi da taj atom ima jezgru i da ima elektrone koji se gibaju oko te jezgre. Recimo u totalno pojednostavljenom obliku, recimo da tu postoji jedna jezgra i da tu postoji jedan elektron. Kada bi recimo ta jezgra u tom atomu bila veličine recimo automobila, onda bi taj elektron koji vrši gibanje oko te jezgre bio veličine zrna graška. A područje djelovanja elektrona oko te jezgre bi bilo otprilike kod prosječnog atoma otprilike oko 88.000 kvadratnih kilometara ili približno kao Hrvatska, na primjer, kada bi bila okrugla. I sada kada promatramo, kad se malo odmaknemo od toga, gledamo, imamo sad jedan automobil, imamo zrno graška i imamo Hrvatsku. I sad, kad bi promatrali, prolazeći kroz taj atom, zaključili bi, ajme, pa taj atom je u stvari većim dijelom potpuno prazan prostor, tu nema ničega. Ali to naizgled ništa je u stvari područje, to je područje energije, to je područje frekvencija, to je područje informacija. Elektron je taj koji sa svojim gibanjem oko jezgre stvara neku određenu frekvenciju. To je taj maleni, najmanji instrumentić koji prvi proizvodi neku vrstu frekvencije. To jest, neka energija ga pogoni da on vrši svoje gibanje i za vrijeme svog gibanja on stvara neku određenu frekvenciju, a ta frekvencija nosi određenu informaciju. I sa tom informacijom se taj atom druži sa drugim atomima. Na primjer, ako gledamo jedan atom, ajmo reći molekulu vode, onda u H2O ćemo zaključiti da imamo dva atoma vodika i jedan atom kisika. Oni u toj svojoj energiji i u toj frekvenciji nose informaciju kako da se združe dva atoma vodika i jedan atom kisika na način da tvore molekulu. I sad isto tako možemo ići prema uvećanju svega toga. Na primjer, ako promatramo kroz ljudsko tijelo, neki određeni atomi tvore neke određene molekule, neke molekule tvore neke kemikalije, neke kemikalije tvore neke stanice, neke stanice tvore neka određena tkiva, neka tkiva tvore neke određene organe, određeni organe tvore sisteme u tijelu, recimo kardiovaskularni sistem, probavni sistem, imunološki sistem i tako dalje. Ali sve je u finalu, pojednostavljeno gledano, predstavlja jedan energetski dobro iskonfigurirani spoj u kojem su atomi koji imaju jezgru i koji imaju elektrone, su određena energija na nekoj frekvenciji koja nosi informaciju o količini i o jačini te energije i o načinu konfiguriranja te energije. A to je u slučaju ljudskog tijela informacija koja povezuje sve te atomske, molekularne i druge veze da drže tijelo, ajmo reći, na hrpi. I sada ljudsko tijelo, prosječno ljudsko tijelo je sastavljeno od 100 bilijuna stanica. A jedna stanica ima otprilike oko 20 milijardi atoma. To su onako brojke vrlo ugrubo, ali čisto ovako izrečene na način da nekome ko to sad prvi put sluša,
da stvore predodžbu koliko je to u stvari, koliko je tu jako puno atoma već sudjeluje samo u izgradnji jedne stanice, a jedna stanica je 100 bilijunti dio ljudskog tijela. I sad, svaki taj atom koji sudjeluje u tom spoju, koji u finalu sastavlja ljudsko tijelo, svaki taj atom ima neke elektrone u sebi, ili elektron, i svi ti elektroni čine neko gibanje, i sva ta gibanja stvaraju neke frekvencije. Svi elektroni u svakom atomu ljudskog tijela, a svi oni zajedno tvore jedan simfonijski orkestar svih tih frekvencija, koji u finalu predstavlja dobro konfigurirano energetsko polje ljudskog tijela. Zašto sam sve to pričao? Zato da objasnim da način razmišljanja i način osjećanja utiče na svaki elektron ljudskog tijela, koji se u svom gibanju mijenja u skladu s tim šta određena osoba misli, to jest šta određena osoba osjeća, i u skladu s tim šta osoba misli i osjeća, u skladu s tim se i ponaša. I te tri stvari, znači razmišljanje, osjećanje i ponašanje, tvore osobnu realnost te osobe, i sa tom osobnom realnošću ta osoba utiče na realnosti drugih ljudi. I zato je u prvom redu poželjno da svi shvatimo taj svoj, ajmo reći pod navodnicima, mali uticaj, koji u stvari uopće nije mali. Neka znanstvena istraživanja koja su se ticala meditacija dokazala su da je 1% ljudi je u stanju da utiče na preostalih 99%. Sa svojim načinom na koji usmjerava svoje misli, načinom na koji usmjerava svoje osjećaje i načinom na koji se ponaša. Znači, 1% ljudi na ovoj planeti da shvati šta treba misliti i osjećati, će po toj znanstvenoj osnovi uticati na kolektivnu nesvjesnost na razini u kojoj će preostalih 99% ljudi, neki svjesno, neki nesvjesno, prihvatiti tu vibraciju, to jest prihvatiti tu energiju na nekoj frekvenciji koja nosi točno određenu informaciju. A informacija u ovom slučaju je samopouzdanje, je životna radost, je ljubav, je sposobnost pojedinca da se fokusira, je sposobnost pojedinca da odabire konstruktivne, a ne destruktivne misli u svom razmišljanju, i je sposobnost pojedinca da predviđa svoju budućnost bez prepreka. To su tri glavne stvari. I sad, ovo sve skupa je bila moja namjera i želja da prezentiram na način koji će biti razumljiv što je moguće većem broju ljudi, i kroz to da svojim načinom razmišljanja i načinom osjećanja čine takva Toresova polja, takve elektromagnetske energije oko svojih tijela, koje neće doprinositi strahu i panici, nego koje će doprinositi samopouzdanju, ljubavi i dobrobiti za svih. Svatko je u stanju odlučiti kad se probudi ujutro da neće promatrati negativnosti i u skladu s tim negativnostima razvijati negativne misli i negativne osjećaje, nego da će promatrati ljubav i ljepotu u svom životu. Svatko je to u stanju učiniti na bilo kojem mjestu na planeti. Gdje god se nalazite, možete promatrati ljubav i ljepotu,
a možete promatrati i ono drugo. Gdje god da se nalazili na planeti, postoji i jedno i drugo. Bez obzira što vam se čini da ste realni i promatrate ono što vam vanjski svijet nudi, neka bude dio vaše svjesne odluke da negativnost koja, ajmo reći možda sad, i nasrće pred vas, da će biti svjesno isprocesuirana na način da će biti postavljena sa strane i da će dio svjesne odluke, pogotovo ujutro je to bitno, biti da se promatra ljubav i ljepota u svom životu. Jer oni koji su u stanju da sa svojim mislima prevaziđu određene osjećaje, ti ljudi su u stanju mijenjati ovaj svijet, mijenjati sebe, mijenjati ljude oko sebe i doprinijeti tom jednom polju ujedinjenja koje nas obavija svih, a to polje ujedinjenja, by the way, postoji na frekvenciji koju zovemo ljubav. Svatko ko odluči je u stanju to dovesti do razine u kojoj je to jednostavno rečeno za dobrobit svih. Zato ova poruka je posebno zato važna onima koji kažu da, sve je to lijepo, divno i krasno, ali ja sam realan i ja gledam šta me okružuje i apropo toga imam kao realne misli i osjećam se u skladu s tim i donosim takve odluke. Ta realnost je u principu, ova realnost koja je sad prisutna, je u stvari proizvod, je u stvari aritmetička sredina većeg broja ljudi koji se u ovom trenutku našao u nepoznatom. I jedna prirodna stvar koja je tipična gotovo za svakog homo sapiensa je ta da kad se nađe u nepoznatom, da se osjeća na neki način nelagodno. I sad, da li će svjesna osoba taj osjećaj nelagode, da li će ta nelagoda prerasti u strah, a strah u paniku, to je jedna verzija. A druga verzija je da će čovjek sa svojom svjesnom i namjernom odlukom organizirati misli koji će reći pa ja se u ovom nepoznatom neću osjećati nelagodno. Ja ću, dio moje svjesne i namjerne odluke je da ću promatrati ljubav i ljepotu u svom životu i na taj način ću rojiti pozitivne misli u svom umu i na taj način ću organizirati pozitivne osjećaje u svom tijelu i kad su te dvije stvari prve pozitivne, onda će i moje ponašanje biti pozitivno. I to je stav s kojim bi trebali se ovih dana obraćati jedni drugima i podsjećati jedni druge na to da prepuštanje panici, prepuštanje reakciji je daleko od željenoga. Trebamo obraćati pažnju na to što mislimo, presretati sebe u mislima straha i panike i osvijestiti taj nesvjesni mehanizam koji nas čini da smo u stvari homo sapiensi u modusu reaktora. Ono što želimo biti homo sapiensi u modusu kreatora. A to se čini na taj način, to se radi na taj način da osvijestimo taj dio nesvjesnih misli u svom umu, da presretnemo nesvjesne misli koje nas dovode, na primjer, do straha, panike, zamjeranja ili slično, i da kad osvijestimo te misli, kad promatramo te misli, moramo stvoriti entitet u svom načinu razmišljanja koji vodi računa o tome što mislimo. Jer po defaultu mnogi ljudi jednostavno samo razmišljaju iz prvog lica i gotovo nikad ne zastanu da analiziraju to šta su razmišljali. Tu leži ključ. Tu je ključ uzimanja volana ili u svoje ruke. Tu je ključ upravljanja. Tu je ključ, upravljačko mjesto je osigurano ako imamo pod kontrolom analizu toga o čemu razmišljamo.
Jer kad mi analiziramo to o čemu razmišljamo, kad mi gledamo u to, mi gledamo sebe kroz oči nekog drugog. Mi tada objektiviziramo svoje iskustvo i kad objektiviziramo svoje iskustvo, htjeli ili ne htjeli, mi unosimo korekciju. Svjesno ili nesvjesno mi unosimo korekciju. A upravo je ta korekcija ono što će nas u ovom trenutku preseliti iz straha u ljubav. I kad činimo tu korekciju, korekcija je u stvari preusmjeravanje. Korekcija više nije, kad ovladamo jednom sa korekcijom u načinu razmišljanja, mi tada prelazimo sa homo sapiensa koji je u modusu reaktora na homo sapiensa koji je u modusu kreatora. I tada smo sa svojim elektromagnetskim poljem u stanju uticati na druge ljude koji će, ako zbog ničeg drugog, zbog nečega što se u ljudskom mozgu zove mirror neurons, znači ogledalo neuroni, koji nekad određenim ljudima nije uopće jasno šta se dešava, ali su u stanju imitirati to kako se neka druga osoba ponaša. I zbog te sposobnosti čovjeka, to je kao recimo kad neko pleše, izvodi neke pokrete i vi ste sad u stanju ponoviti te pokrete samo zato što ste gledali u njih. Ono što vas čini, ono što vam daje tu sposobnost da imitirate određeni pokret, određeno ponašanje, određeni govor, određeno držanje i tako dalje, to su ti ogledalo neuroni u ljudskom mozgu. I upravo zbog njih je bitno da svaka osoba demonstrira svojim načinom razmišljanja, svojim načinom ponašanja, to jest svojim načinom razmišljanja, svojim načinom osjećanja, da demonstrira svojim ponašanjem da ima ove stvari, sad u ovim izazovnim vremenima, pod kontrolom. I da demonstrira hrabrost, samopouzdanje, ljubav i dobrobit za svih, a ne strah i paniku. I nadam se da je veliki broj ljudi shvatio što sam želio reći. U ovom videu će biti moguće naravno ostaviti komentare, pa svi vaši komentari su naravno dobro došli. Ako postoje podpitanja, postavite ih u komentarima. Biće mi drago da odgovorim na njih i da objasnim dodatno eventualno neke stvari koje u ovom videu nisam izgovorio. Za sada zahvaljujem na vašem vremenu i na vašoj pažnji. Peace and love i dobrobit za svih. Hvala vam. Doviđenja.